Članovi Streljačkog kluba ratnih vojnih invalida Orao danas su se pojavili na novogodišnjem prijemu u gradskoj upravi sa brojnim medaljama koje su osvojili u ovoj kalendarskoj godini. Sve što su mogli hvale se osvojili su na takmičenjima u našoj zemlji, ali i u susjednom regionu. Tri najveća naša rezultata koja smo osvojili, uzeli smo kup Bosne i Hercegovine, uzeli smo kup Republike Srpske i kažem drugo mjesto, jako drugo mjesto u kupu Republike Srbije. Na tom kupu smo uzeli pojedinačno, ja sam osvojio prvo mjesto, tako sam sve tri kupa u okruženju ostvario prva tri mjesta. Ove godine sam tri puta obarao svoj rekord i zadnji put sam isto borio za dva kruga gdje sam u Donjem Vakufu uzeo prvo mjesto. Grad Bijeljina izdvaja značajne sredstva za sport, stoga su i do sada ostvareni rezultati sasvim opravdani, istaknuto je na ovom prijemu. Sljedeća odbojka ove godine na ukupno već 14. kup Republike Srpske, a koji inače ovako naslovi na ministarstvo za pitanje boraca i žrtava rata, pa nam je posebno drago, tek iz 10. pokušaja kako smo u finalu uspjeli smo svoju srebrnu medalju. To je jedan od osnovnih razloga koje smo se danas našli ovdje. Da pomenim i na treći naš klub koji se već 14 godina uspješno takmiči u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. I ovi klubovi su u dosadašnjoj istoriji osvajali prvenstvo Republike Srpske i Srbije, ali u zadnje tri godine neprikosnovene naš streljački klub invalida. Zadovoljstvo je što su do sada uložena sredstva u razvoj ovog sporta od strane gradske uprave sasvim opravdana, rekao je na prijemu i gradonačelnik Bijeljine. Naše ulaganje u ovo naoružanje i njihovu pomoć njihovu da se bave sportom je dalo uspjeha da osvoje dosta medalja, da predstavljaju dostojno Sembjeri i zato moram reći da sredstva koja su uložena, zahvaljujući prije svega njihovom radu, trudu, pravilnom odnosu i prema klubu i prema sportu, su dala rezultate i oni su osvojili dosta medalja i lijepo prezentovali naš grad. Mićić najavljuje da će gradska uprava u skladu sa mogućnostima u budžetu i u narednom periodu ulagati novac u razvoj invalidnih sportova, čiji su predstavnici ostvarenim rezultatima u najboljem svjetlu predstavili Bijeljinu gdje god da su se takmičili.